poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. Ja sam Draženka, a danas se ponovo nalazim u Sesvetama, u novo otvorenom Kiku u Park and Shop u Sesvete. Sa mnom je danas jedna mlada zvijezda, influencer, zvijezda u usponu, Antonio Abičić. Antonio, dobrodošao. Dobar dan. Bok, Antonio. Dobro, a ti? Evo, Ida, hvala vam. Dobrodošao u Makeover. Hvala vam puno na poziv, ovo čast mi biti u vašoj misiji. Tako da, evo, hvala puno, još jednom. I tebi da si došao. Gledaj, mi smo često u Kiku. U Kiku ima stvarno svega. Od opreme za dom, od garderobe svakakve, nešto sam izabrala za tebe. Znaš šta? Baš me zanima da li će ti se to sviđati. Evo, idemo vidjeti. Može. Ja se isto veselim vidjeti što ima i nisam iskreno jako dugo tu bio, pa onda bi bilo zanimljivo. A, super. A znaš što sam još našla za tebe? Da. Kutak za tehniku. Ajmo to vidjeti. Može, ajmo. Pogledaj sve što ima za tebe. Wow. Daj vidi. Dakle, ovi kablovi su mi tako dobri jer mi se kida svakih mjesec dana moram mijenjati nove kablove za punjače, tako da ovo je predobro. I ove slušalice su jako nalik AirPodsima, pa su isto predobre. Dalo bi se to skombinirati. Imamo i power bank, to je isto super stvar kad idemo na neka putovanja pa ovoga nemamo prijenosni punjač pa onda nam ova prijenosna baterija super posluži, ali mislim da je crni bolji. Gledaj, imaš i sivu i bijelu, biraš boje. Crni. Pronašla sam ti nešto kapa. Ajde, probaj to. Gle, vidi, ima i ovdje. Ova je bolja, jel da? E, ajde. Ta je bolja. Probaj. Odlična je. Taman i moj broj. Ma, super. Vrh. Može, ovo ćemo isto probati onda. Antonio, bili smo u Kiku, mlada si influencerska zvijezda. Mene bi zanimalo, a vjerujem i naše gledatelje, kako si uopće došao do ideje da postaneš influencer? Pa evo, ja sam vam 2019. godine krenuo sa time svime. Jumbus ekipa mi je dala nekakvu motivaciju da krenem ovoga sa tim svim. I tako, krenuo snimati sve i svašta za YouTube prvo, pa sam onda prešao i na sve druge mreže. Bilo je tu i story time-ova, vlogova, skečeva svakakvih razno raznih i stvarno puno toga sam objedinjavao što se tiče snimanja za YouTube. Onda sam evo izradio i svoj podcast tog kutak ovoga i tako, evo, baziram se sad trenutno na to, ali najviše na YouTube i Instagram. Evo. To su mi neke društvene mreže ciljane, jel? Spomenuo si svoj podcast, baš sam te to htjela pitati. Reci mi, kako to da imaš i svoj podcast? Koja je uopće razlika i u tvojom influencerskom svijetu imati svoj podcast? Da li ti to daje nekakvu jaču snagu, veću vidljivost u svom svijetu? Pa evo, meni je velika želja biti neki voditelj, pa mi onda to super dođe kao praksa nekada se upraksira malo u sve to. I kako idem za medijskog tehničara, isto nam je dosta, isto mi je dosta zapravo dobra podloga da se na to baziram i da nova iskustva stičem, tako upoznajem nove ljude,
A kako je došlo do ideje? Pa isto tako spontano. Ljudi su me počeli ispitivati zašto nemaš neki svoj content, sadržaj koji ćeš samo se bazirati na taj sadržaj. Ja sam rekao pa hajmo nešto pokrenu svoje i tako sam ja pokrenuo svoj serijal Tog kutak. Rekao ajmo krenu s podcastom, s intervjuima, pa to sve nekako umrežiti i evo stvarno sam zadovoljan i zahvalan Fotosvijet studiju koji mi zapravo iznajmljuje prostor i stvarno evo ide polako, moramo se truditi, bez truda se ne može ništa, a ja sam evo jako, jako zadovoljan s tim i ponosan na to, evo mogu reći. Bravo, čestitam ti, koliko sam pripremala za tebe, vidla sam da imaš stvarno zanimljive zvijezde u podcastu. Mm-hmm. Antonija Blače, Matija Cvek, odlično si to odradio. Pa kako ti je uspjelo dobiti tako jake zvijezde s obzirom na godine? I morat ću te ispraviti. Rekao si da si želio biti voditelj, pa tebi ide super. Pa evo, hvala vam puno na tako lijepim riječima. Pa evo, kažem, trudim se da mi ide to dosta dobro, a kako dolazim do zapravo svih tih zvijezda, najčešće im se javim preko Instagrama, pa mi onda tamo odgovore. Na mail kad šaljem, onda su to komplikacije ili nje završi u spamu, to jest u neželjenoj pošti ili nešto slično. Tako da većinom svi kontakti dolaze preko Instagrama. A sad normalno uvijek ima trema, uvijek trema zapravo vlada pred sami podcast i to, ali onda kad se opustiš i kad je gost opušten pored tebe, onda mislim da se izvuče dobar vibe iz svega toga. Odlično ti ide, ja ću biti jedan puta tvoj gost. E tako je, imam Može? Vas već u planu, Ma, tako da super. Evo uskoro. Ja se baš veselim, nego nas dvoje bi baš mogli napraviti nekakav džir, nekakvu suradnju. Ti meni moje zvijezde, ja tebe svoje zvijezde, mogli mijenjamo bi. Da, se zvijezde. Da, kompenzacija. Gle, odlično. To bi bilo zanimljivo. Pa da, reci mi koji su ti planovi za budućnost? Pa evo, planovi su mi trenutno da završim školu, nađem neki posao, pa uz posao i faks, jel? Pa sad ćemo vidjeti, evo kažem, vidjet ćemo kako će taj moj podcast odahnuti ovoga, kako će to sve uspijevat. Kažem, planiram stalno šibat sve i ne odustajat od toga i trudit se za to. A onda polako sve, kad dođe, bit će, ja mislim, super. Tako da evo, polako i sigurno, a imam dosta tih planova, eto kažem, htio bi biti voditelj, pa sad ćemo vidjeti. Hoće li se to ostvariti? Lijepo. Odlično za jedno ovakvog mladog dečka. Zanimljiva i sadašnjost, a i perspektiva za budućnost. Influencer i podcast su stvarno vrlo, vrlo zanimljive Hvala stvari. Vam puno. Tako da, evo, ja ti želim svu sreću. A prije nego što te ispratim, uh-huh. imam za tebe još nešto. Naime, sjećam se da si prošle godine bio na festivalu estetike ABC Dan ljepote, kojeg mi organiziramo uspješno svake godine. Hvala ti lijepa da si došao. Kako ti se sviđalo? Si nešto izabrao za tebe? Vidla sam da si hrabro išao u Men's Choice. E, tako je. Tako je. Pa meni je iskreno bilo to zanimljivo iskustvo. Volim općenito neke evente, jel? Pa mi je isto tako ABC Dan ljepote bila super stvar za taj event. Vidjet malo i tako to. I bilo je iskreno jako zanimljivih radionica, zanimljivih proizvoda koji smo mogli probati. Pa sam isto tako došla do gospođe Žakline, pa mi je ona napravila jedan tretman lica, stavila neku masku i evo, iskreno, jako, jako mi je lijepo bilo i hvala vama zapravo da ste tako nešto napravili, da sam mogao doći tamo i vidjet malo sve to i pofotkat se i zabilježit to na svojim društvenim mrežama, tako da eto. Super, veselimo ti se i dalje, ABC da se priprema za 24. godinu. Uh-huh. A do tad, naime, gospođa Žaklina Medica je stalni partner i emisije Celebrity Makeover i prati naše zvijezde, uh-huh. a inače je i stalni partner i ABCD Festivala estetike. Ona ima, samo da podsjetim gledatelje koji još možda ne znaju, gospođa Žaklina Medica je vlasnica ekskluzivnog salona za muškarce, prvog certificiranog jedinog salona za muškarce. Trenutno je salon u preseljenju na jednu ekskluzivnu lokaciju, o tome ćemo obavijestiti kad to bude, to jedva čekamo. Da, da, da. A dotad gospođa Žaklina prati naše zvijezde i kad dođe neka muška zvijezda, onda je odlučila pokloniti nešto za određenu dob. Gospođa Žaklina ti poklanja ovo, izvoliš, ovo je za tebe, iznenađenje. Wow. Specijalno je kozmetika Birana, to je jedan gel za tuširanje i jedan serum koji je specijalno prilagođen
za tvoju kožu. O, super. S obzirom da si mlad, gospođa Žaklina brine za individualni pristup, pa onda je za tebe izabrala to. Uživaj u korištenju. Hvala vam. I evo, ja bih se ovim putem htio zahvaliti gospođi Žaklini, koja me vjerno i prati na društvenim mrežama i zahvaljujem joj se na ovom divnom poklonu. I hvala vama evo što ste me ugostili u svojoj emisiji. Bilo mi je izuzetno čast i zadovoljstvo biti u vašoj emisiji. Tako da, evo, ja vama želim puno sreće u daljem radu. Hvala ti lijepa. Do neke iduće suradnje. Lijepo te pozdravljam. Hvala ti lijepa. Također. Doviđenja. Poštovani gledatelji, u nastavku emisije pogledajte gdje smo još vodili naše zvijezde ovoj drugoj sezoni Celebrity Makeover emisije. Danas se nalazim u Matuljima ovdje pokraj Opatije, na prekrasnom Kvarneru ispred poliklinike Dental Sun. Ovdje sam zapravo jer čekam jednu svoju gošću, Alku Vujicu, poznatu kantautoricu i pjevačicu. A rekla mi je da mi vodi i još jednog gosta, mog dragog prijatelja, gosta iznenađenja. Pa da vidimo tko je to. Aha, da li je iznenađenje? Boris, iznenađenje, Boris! Dobrodošli u emisiju. Alka, dobrodošla u emisiju. Evo, meni je izuzetna čast i zadovoljstvo. Evo, direktno iz Kolumbije u Celebrity Makeover. Idejni začetnik i voditelj 12 sezona Celebrity Makeover prepustio emisiju u najbolje ruke. Hvala ti lijepo. Hvala ti lijepa. Počašćena sam tvojim dolaskom. Sad ti razmišljam, jel da Alku preuzmeš ti ili ja dalje kod doktorice Vivian? I ja predlažem da ju preuzmemo zajednički, može? Bravo, odlično! Idemo! Poštovani gledatelji, kako sam vam najavila, došli smo u polikliniku Dental Sun doktorici Vivian Jurković. Dobrodošli. Hvala vam najljepša. Ovdje je prekrasno, sve je prekrasno, miriši. Hvala. Trudimo se da ne gleda kao nešto što je previše zdravstveno ustanova, više da gleda malo kao da je nekako druženje uz zdravstvene usluge, ali da je ljudima ugodnije. Odlično. Zaista je ugodno. Zapravo ovdje je cijeli kompleks. Tu su zapravo i dentalna poliklinika i vaš estetski centar Eternity i poliklinika. Da, je, mi imamo znači, malo više tih područja kojima se bavimo. Naravno imamo akcenat u našoj klinici na oralnu kirurgiju i na implantologiju i dentalni dio, a moj dio u toj klinici je anti-age i estetska medicina. Neinvazivna i različiti tretmani, neinvazivni, kako nas to imamo, tako i direktni. A s druge strane, kao što ste rekli, tu je estetski institut koji se bavi više kozmetologijom i tijelom. U biti sam htjela ponuditi pacijentima cijelu sliku, razumijete, znači cijeli pristup, da. Cijelu sliku. Kad neko dođe napraviti bilo šta što mu je potrebno estetski, da ima zaokruženu priču. Vi ste zapravo doktorica dentalne medicine, da. Koja se cijelu svoju karijeru, 15 godina svog rada, posvetili neinvazivnim estetskim metodama. Pa u principu moja karijera traži taj puno duže od tih 15 godina, ali naravno onda tih zadnjih 15 godina sam se posvetila estetskoj medicini. Da. Osim ovih svih usluga, vi imate i svoj vlastiti brand kozmetike, na što ste jako ponosni. Čestitam vam na tome. Možete nam nešto reći o tome? Moj brand je nastao baš iz onog istog razloga za koji sam vam rekla da želim ponuditi ljudima sve. A to znači želim da sam im ponuditi nešto u što ću ja biti sigurna i u što ću biti 100% sigurna, znači u učinak i ono što sam im ponudila da će biti onako kako sam ja htjela. Ja vam čestitam na tome, a ja sam vam zato dovela dvije zvijezde. Alku Vujicu i idejnog začetnika emisije Celebrity Makeover gospodina Borisa Kosmača, koji je došao direktno u Opatiju ovdje specijalno k vama iz Kube i prepuštam vam u ruke. I ja kad čujem aktivni sastojci, sjajna, kvalitetna kosmetika, anti-age, onda sam siguran da sam na pravom mjestu, ali kad isto tako. Pa ne, ja često dolazim kod doktorice Vivijane i zapravo mene često pitaju koja je tajna toga što u mojim godinama izgledam tako kako izgledam. Ja uvijek kažem doktorica Vivijana Jurković. Doktorice, mi smo se digli, mi se sad sigurno idemo uređivati, idemo urediti naše goste. Što ćemo im danas raditi? Pa evo,
Zamislila sam s obzirom da je proljeće i s obzirom da su nam različite stvari potrebne, onako da nešto danas miksamo i za tijelo i za lice. Tako da sam je mislila za lice predložiti naravno hidrodermoabraziju koja je uvijek potrebna i po ljeti i po zimi, a pogotovo sad. Uz to bismo ubacili i malo kisika i malo infracrvenih i LED svjetala koji će umiriti kožu i djelovati anti-age. A uz to onda na kraju završiti sa HIFA tretmanom, znači fokusiranog ultrazvuka koji će malo zategnuti cijelo potkožje i dignuti lice. A uz to ćemo ih priključiti i na mišićnu stimulaciju Medisculpt koja će njim onda dodatno zategnuti tijelo, to jest mišići koje smo tretirali. Oni se jako vesele. Ja sam oduševljen, što reći. Mene samo zanima ta hidrodermoabrazija, to nije nešto paljenje. Ništa. Ništa agresivno. Ništa. Uživat ćeš okay, i zaspati. Okej, Vijana, može, može. Idemo. Sve neinvazivno. Krenimo. Doktorice Vivian, Alka je spremna za tretman. Šta ćemo joj danas raditi? Onaj dio koji sam spomenula da ćemo malo poraditi na tijelu, to nam je idealno za sadašnje vrijeme, prije ljeta, tih par mjeseci, da poradimo na tonusu mišića i na topljenju površinske masnoće. Mi dobijemo u pola sata oko 50 do 60 tisuća, zavisno o frekvenciji koju namjestimo, kontrakcije. Što znači da recimo vi kad stavite to na trbuh, ispada da ste u pola sata napravili 50.000 trbušnjaka. Mi preporučamo 6 do 10 puta, to jest tretmana, ajmo reći, da bi vidjeli naravno rezultate, da se vidi promjena. Naravno da onaj ko želi još bolje rezultate će produžiti to na još jedan taj cijeli sekvencu 10 tretmana, da bi to bilo onda i jače. Nakon toga kad se postignu rezultati, naravno dobro bi bilo napraviti nekakve tretmane održavanja, znači jednom u 15 dana, barem jednom, da održavamo to, da nam ne padne taj tonus. Pogotovo za one koje inače ne vježbaju. Tako da, i to je potrebno. Znači, to je nekakva dugotrajna terapija, ali i postižemo jako puno time. Dakle, znači započeli smo tretman sa blagim čišćenjem sa pjenicom i onda smo krenuli na hidrodermoabraziju sa aparatom Venus Glow. Znači, u isto vrijeme se vakumski izvlači nečistoća, ali i ispire, unutra je otopina, koja u isto vrijeme ispire kožu od svih nepotrebnih i štetnih stvari, tako da ta otopina ima i antiseptičko djelovanje i anti-age djelovanje, ima više komponenata u sebi i na taj način se koža znači, čisti i osvježava u isto vrijeme. Alka sad osjeća kao da ju hladi, jer ta u biti vodica koja unutra se vrti se osjeti kao hladni tretman. Sada prvo što ćemo napraviti na čistu kožu je upuhut ćemo pomoću jakog kisika i tlaka, upuhnut ćemo hijaluronski serum na sad čistu kožu i otvorene pore. Nakon što upuhnemo serum, onda ćemo dalje nastaviti tretman sa kisikom čistim, pod jakim pritiskom. Znači, nakon kisika smo aplicirali sada Calmi Hydro masku koja će dodatno hidratizirati kožu i smiriti još dodatno kožu, a u isto vrijeme radimo tretman sa Perfecto X-om. To je tehnologija Zero Gravity-a iz Sjedinjenih Američkih Država koja obuhvaća dvostruko djelovanje svjetlom, znači u isto vrijeme i infracrvene zrake i LED svjetlo, koji djeluju i anti-age i smirujuće relaksacijski na kožu i djeluju protiv iritacija. Na taj način ćemo lagano i zategnuti kožu, a isto tako ju i smiriti. I onda imamo super podlogu da možemo za kraj napraviti još i HIFU tretman. Dakle, HIFU tretman je visoko fokusirani ultrazvuk
koji će djelovati na vrat i na lice na taj način da se zategne potkožje i koža i da se učvrsne i podigne cijeli tonus. Tretman se radi kroz tri različite sonde koje rade na tri različite dubine, na 1,5, 3 mm i 4,5 mm. Tako da bi se kroz cijelu dubinu prožimao taj fokusirani ultrazvuk. A što se tiče vrata, tretman treba ponoviti tri puta. Na licu se ovaj tretman samo jednom u nekoliko mjeseci radi, nekih 6-7 mjeseci barem bi trebalo biti razmak, ali vrat se može napraviti tri puta za redom da bi se jače zategnula koža. Isto tako na tijelu se može raditi tipu za zategnanje kože i isto tako za topljenje površinske masnoće i naravno onda se može raditi više puta i sa drugim sondama koje idu dublje. U idućoj emisiji pogledajte ekskluzivni intervju sa Alkom Vujcom i koja smo joj još iznenađenja pripremili na Opatijskoj rivijeri. Ivana, dovela sam te ovdje u Calico Mod. Ovdje sam čula da imaju prekrasnu novu kolekciju za proljeće. Prvi put sam ovdje, iako sam za njih čula. Već sam vidjela nešto u izlogu što mi se sviđa, a još se više veseli mi je što su pripremljeni za proljeće. A ja te moram prvo pitati, a kakav je tvoj modni izričaj? Ja volim biti elegantna, volim ovu poslovnu casual eleganciju, a oni imaju baš to kako biti lijep na nekom poslovnom sastanku i vidim da su i materijali interesantni i sviđa mi se ovaj njihov potpis. Barem ovo što sam za sad vidjela. S nama je danas Ana koja će nam reći sve o novoj kolekciji. Pa ja mislim da je Ivana već dobro opisala novu kolekciju. Vi isto tako, prevladavaju i boje u novoj kolekciji, a naglasak je na materijalima koji su prirodni. Dakle, fokus je na 100% pamuku i na nekom kombinacijama možda sa lanom i u taftu koji je lak za održavanjem. To je ono što nam svima treba. Tako je, idemo vidjeti kako Ivani stoji nova kolekcija. Može? Može. Ivana je nosila haljinu od 100% pamuka. Haljina dolazi u tri boje. To su plava, crna i boja koju smo vidjeli na Ivani. Mislim da Ivani ovo boja stoji savršeno s obzirom na ten i na boju kose. Haljina je nekako i casual, a opet je i za uredice. Ona ima onako nježno, to je neki naš karakteristika da sve haljine imaju i džepove i prati liniju tijela, tako da mislim da je ovo jedan odličan odabir. Pa sad za promjenu smo se odlučili za jednu crnu kombinaciju koja je poprilično elegantna također. Imamo suknju u kombinaciji tafta i tila i gornji dio je top koji je u pamuku, ali je zanimljiv zato što je u tom mrežastom materijalu. I on se također može nositi na neke košulje, kombinirati se sa ispod nekim drugim majicama, a može se naravno nositi i sam. Ivana nosi suknju u taftu. Taft volimo zato što je jako lak za održavanje, a isto tako pruža tu neku, možda i dozu nekog bogatstva i nekog luksuza, pogotovo u boji koju Ivana nosi. I u gornjem dijelu je naš novi model, to je jedna košulja koja je zamišljena da bude u gornjem dijelu bogata, pa se može nositi na razne načine. Može se spustiti na jedno ramo, može biti sasvim spušten taj gornji dio ili može biti sasvim podignuta. Ovisi o tome kako vam se taj dan čini.
Ivana, vidjeli smo te u svim kombinacijama. Ana nam je objasnila što nosiš, prekrasnu novu njihovu kolekciju. Pa što si odabrala stojiti? Sve savršeno. Ja je volim zelenu, to odmah moram reći. Oduševila me ova kao maslinasto pastelno zelena haljina koja je onako super za proljetne poslovne kombinacije. Volim i crno, crno mi je isto neobično, a ovo sam odabrala radi color bloka zapravo, svježe bijele boje za proljeće i ovaj bordo koja me ovaj također oduševila. Meni je ovo najdraže. Stoji ti sve savršeno. Hvala. Mi idemo dalje. A vi, dragi gledatelji, ako želite obnoviti garderobu, dobrodošli ste u Đorđićevu ulicu u Zagrebu.